Dnevna nebeska mana, 2. lipnja. Jer odlučih ne znati među vama ništa drugo osim Isusa Krista. I to raspetoga. 1. Korinčanima 2, redak 2. Komentar. Naše zapažanje o onima posvećenima koji su dopustili drugim temama mimo ovog evanđelja da zaokupe njihovo vrijeme i pažnju, vodilo nas je do toga da savjetujemo takve da budu vrlo ljubomorni u štedjenju vremena i talenata za službu evanđelja, ostavljajući sve ostale predmete, kako god interesantni bili, drugima i našoj budućnosti, kada će sva spoznaja biti naša. Često smo primijetili da oni koji se iz bilo kojeg razloga, kojeg se moglo izbjeći, odvraćaju od službe pravoga i istinitog evanđelja, brzo skreću s puta ili su uvelike spriječeni u njihovoj utrci za nagradu višnjeg poziva. Ponovno čitamo tekst. Jer odlučih ne znati među vama ništa drugo osim Isusa Krista. I to raspetoga. 1. Korinčanima 2, redak 2.